HRT Radio Pula. Slušate podcast. Razvojni kod Tatjane Kaštelan. Dobro mi došle, poštovane slušateljice i slušatelji, evo nas u još jednoj emisiji. A meni je izuzetna čast. Moja gošća je Zuzana Hoti Radolović. Dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Drago mi je što ste s nama. Zuzana, najprije da vas pitam kako ste. Odlično. Evo, baš nam je drago. Da. Puno toga već u pripremi ste mi rekli. Pričali smo o osobama s invaliditetom. To je i naša današnja tema. Reći ću odmah, društvo osoba s tjelesnim invaliditetom Južne Istre. Zuzana, Zuzi, nemojte nam zamjeriti ako ćemo biti i na ti, jer tu smo, radimo zajedno, doprinosimo svako na svoj način. Zuzi, pričali smo o osobama s invaliditetom. Što osoba s invaliditetom u stvari znači? Pa još uvijek imamo, nažalost, u javnom prostoru prisutnih svakakvog nazivlja, znači imamo osobe s posebnim potrebama, invalidne osobe i svakako još se to naziva, ali ispravan naziv je osobe s invaliditetom, upravo iz tog razloga jer invaliditet nije nešto što tu osobu obilježava. Ona ima sve svoje i vrline i mane kao i sve druge osobe, ali je invaliditet nešto što nosi i nešto što joj je dato ili rođenjem ili stečeno kroz život. Meni je bila najbolja situacija u kojoj mi je kolega, kada sam tek počinjala raditi, objasnio kako on nema nikakve posebne potrebe, već da on ima jednake potrebe kao i svi drugi, samo ih ponekada zadovoljava na možda drugačiji način. Evo ga, i to je najbolji način na koji je potrebno razmišljati o osobama s invaliditetom. Dakle, bez predrasuda, bez barijera, to je tako teško srušiti, ali rušimo, svakim danom smo ipak malo bliže cilju, odnosno onome što želimo, a to je da je društvo jednakih mogućnosti, da smo svi mi jednaki. Naravno da nismo, odnosno svako ima neke svoje potrebe i općenito u životu. Pa taj ljudsko-pravaški pristup invaliditetu koji se proteže unazad 20-ak godina je upravo donio tu mogućnost izjednačavanja mogućnosti i za osobe s invaliditetom u odnosu na opću populaciju. Nekada smo imali taj milosrdni pristup u kojem smo na osobe s invaliditetom gledali kao nekoga tko je manje vrijedan, a s godinama se shvatilo kako doista osobe s invaliditetom su jednako vrijedne i mogu jednako doprinositi društvu. Samo je potrebno upravo to što ste rekli, nemati predrasude i dozvoliti sebi da razumiješ. Kad ne razumiješ, da pitaš. Kada ne znaš kako postupiti, opet pitati, i to je najbolje, i tada ćemo doista izbjeći i neugodne situacije i na taj način rušiti predrasude. Najbolje je kada to počnemo raditi još u dječjoj dobi, i zato je izvanredna činjenica da već 20-ak godina opet imamo školovanje djece s poteškoćama u redovitim školama, gdje se oni integriraju, odnosno dio su zajednice od svog, čak i od vrtićke dobi, pa preko toga osnovna škola, srednja škola, sada ih sve više i više imamo na visokoobrazovnim ustanovama. Razgovarali smo prije o tome da prije 20-ak godina djeca su se školovala u posebnim ustanovama, znači nismo imali mogućnost da djeca koja su intelektualno potpuno očuvana, da nam idu u redovite škole. Danas je situacija u potpunosti drugačija, samo u iznimnim situacijama kada doista nije moguće školovati ih u redovnim školama, oni idu u posebne ustanove. Samim time im je otvorena bolja mogućnost i za srednjoškolsko obrazovanje, a nakon stjecanja srednjoškolskog obrazovanja sve više njih se odlučuje i za visoko obrazovanje. Još davne 2003. godine ja mislim da je Hrvatska donijela odluku da će se u potpunosti deinstitucionalizirati, no infrastrukturno nismo pratili te odluke, tako da je trebalo puno vremena da od škola koje su apsolutno nepristupačne dođemo danas, govorim za Pulu, gdje imamo gotovo sve osnovne škole koje su pristupačne osobama smanjene pokretljivosti, gdje imamo gotovo sve srednje škole. Kada bude gotova
Lipa nastoji. Ja mislim da ćemo tada riješiti problem, da ćemo tada imati sve škole koje su pristupačne. Jedino nam gimnazija ostaje. Ja se nadam da će jednog dana osvanuti to dizalo u tom dvorištu i da će biti, mada djeca koja se kreću s pomoći invalidskih kolica već sada idu u gimnaziju, drugačije im se organizira nastava. A onda poslije toga dolazi visokoškolsko obrazovanje. Sve više sveučilišta imaju urede za osobe s invaliditetom. Imamo Zagrebačko i Riječko koje imaju odlično organizirane urede za osobe s invaliditetom. I Pulsko sveučilište je imalo ured za osobe s invaliditetom koje je osnovala gospođa koja je tu potrebu osjetila na vlastitoj koži, no nažalost ona više ne radi na sveučilištu, tako da od tada nemamo informacija što se događa sa tim uredom za osobe s invaliditetom na Pulskom sveučilištu. Ovih dana pogledali smo Skrivene pupoljke boljega društva. Jedna od glumica, u stvari sudionica filma, sad skrećem na temu na ne manje važno područje, a to je tržišta rada, rekla je u tom filmu kako poslodavci jednostavno se više mogu bojati, da tako nazovem, običnih pod navodnicima osoba nego osoba s invaliditetom. Jer će ti osoba s invaliditetom dati sve od sebe, njoj je stalo raditi. To u stvari apsolutno je istina, jer kada daješ sve od sebe, a takve osobe doista žele, zato što se nažalost trebaju dokazivati, a ne bi se trebale dokazivati. Pa dobro, ja mislim da se svatko od nas u jednom trenutku nađe u nekakvoj potrebi, ne samo zbog drugih, nego i zbog sebe. Naravno, naravno, to da, za sve vrijedi. Da, da. Ali mislim inače ona nadogradnja, da. Kad govorimo o nadogradnji. Pa problem je u tome da svi... nepoznavanje što invaliditet nosi. Znači, uglavnom ljudi se boje u neznanju. Znači, da. Kada nešto ne znaš, onda se toga i bojiš. Mislim da naši poslodavci, tko god bili ti poslodavci, da li se radilo o velikim tvrtkama, o malim tvrtkama, imaju bojazan što će im donijeti u taj veliki ili mali kolektiv zapošljavanje osobe s invaliditetom. I to neznanje ih vrlo često koči da se ne odlučuju zapošljavati osobe s invaliditetom. Da. Jednostavno ne znaju niti koje su prednosti. Evo, spomenući samo jedno dva svjetla primjera. Jedan je Infobip u tom filmu. Pogledajte, dragi naši slušatelji, film obavezno. Ako ste poslodavci, ako ste mladi, film je doista preporuka velika. Dakle, dva svjetla primjera. Jedan je u Infobipu, a jedan je u firmi, čini mi se, Istrijan de Dinjan. Da. Dakle, osobe koje su zlatne za kolektiv, u više struko zlatne. Dobro, nećemo sve otkrivati. Da. Ispričavam se što sam prekinula. Ne, ne, sve u redu. Upravo tako. Sa mnom u uredu radi kolegica koja je osoba s invaliditetom, koja je isto jedna od protagonistica u filmu. 20 godina, jedino bolovanje na kojem je bila je bilo bolovanje radi održavanja trudnoća, a nakon toga rodiljni dopust. To je jedino bolovanje na kojem je kolegica bila, a poslodavci vrlo često imaju tu bojazan da će im osobe s invaliditetom biti često na bolovanju. Iz vlastitog iskustva mogu reći kako to nije istina. Ima nekoliko još svijetlih primjera. Ja mogu konkretno govoriti za naše članove za koje poznajem i koje pratim od vremena od kada su se zaposlili, pa mogu spomenuti zaposlenika Pula Parkinga koji je naš član, koji radi tamo već, ja mislim, jedno 15 godina. Ja mislim da on isto tako bez obzira na kišu, vjetar, ne znam što, taj je uvijek u pogonu, uvijek je na cesti i činjenica da je osoba s invaliditetom uopće mu ne smeta da bi dobro obavljao svoj posao. Upravo filmovi kao što su Poljupci ruše takve predrasude. I Poljupci i Pupoljci. I Poljupci i Pupoljci, da. Ja mislim da su, da upravo takvi filmovi ruše predrasude i upravo upoznavanje šire javnosti sa tim činjenicama možda dovodi do toga da se društvo mijenja. A društvo se mijenja. Znači, opet govorimo, obrazovanje, struktura obrazovanja se promijenila. Znači, sve je više osoba s invaliditetom koje završavaju srednjoškolsko obrazovanje i sve je više osoba koje imaju visoko obrazovanje. Samim time ih i poslodavci prepoznaju na tržištu rada kao
kvalitetnu i potencijalnu radnu snagu. Primjeri dobre prakse upoznaju i druge poslodavce. Ok, ako je on uspio, mogao bih uspjeti i ja. Mogao bi i ja zaposliti. Možda i ja ću imati nekakva svoja iskustva, ne moraju biti identična kao što su njegova. Mm-hmm. I mislim da se na taj način u stvari onda društvo mijenja i postaje bolje, otvorenije, kvalitetnije, inkluzivnije. Da, jer društvo koje je socijalno razvijeno je razvijeno društvo. Pa kažu da je društvo koje vodi brigu o najosjetljivijim kategorijama svoga građana, da pokazuje na taj način koliko vodi brigu, da na taj način pokazuje koliko je razvijeno. Da. Dvije stvari ne smijemo preskočiti u ovom razgovoru, a to je uz ostale, jer ovo je razgovor koji je samo prvi korak. Morat ćemo Suzana i dalje nastaviti, jer je ovakva tema, ne možeš jednostavno strpati u jednu emisiju. Brojne osobe s invaliditetom jednostavno s kojima sam razgovarala kažu, i svi ćemo se složiti, dovoljno je samo da svatko od nas sjedne u kolica i provede u njima jedan dan. Pa, u invalidska kolica. I provede u njima jedan dan. Ili možda jedan sat. Pa, ili možda pet minuta. Upravo sam to htjela reći. Nije čak možda niti potrebno jedan dan. Da. Znači, ja moram naglasiti da je za našim društvom, za društvom osoba s tjelesnim invaliditetom je 40 godina rada. U tih 40 mm-hmm. godina jedan od najvećih poslova koje je društvo odrađivalo je upravo uklanjanje prostornih barijera. I još uvijek ih ima, nažalost. Uh-huh. I koliko god se na tome radi, one se stvaraju u manjoj mjeri, ali još uvijek se stvaraju. Uh-huh. Još uvijek ne postoji toliko razvijena svijest da rampa nije samo zadovoljenje forme, već da ona mora biti kvalitetno napravljena i mora biti napravljena sukladno pravilniku, kako bi se njom osoba s invaliditetom, ne samo osoba koja se kreće uz pomoć invalidskih kolica, već i ostale osobe smanjene pokretljivosti mogle koristiti. Mm-hmm. I nakon 40 godina i dalje traje ta borba. I neki puta je dovoljno, evo ga, na 2 sata, za proći uži centar grada našega mm-hmm. je dovoljno 2 sata. Mislim da bi trebalo organizirati jednu takvu akciju. Pa mi smo imali, organizirali smo mi već takve akcije mm-hmm. tijekom ovih naših 40 godina i ako pogledate naše Flanatičku, Fontičku i ulicu Sergijevaca, uh-huh. Ako se malo zagledate u te trgovine i ulaze u te poslovne prostore, vidjet ćete kako osoba koja se kreće s pomoć invalidskih kolica ne može ući u gotovo niti jedan od tih prostora. Strašno. Ako je nešto i napravljeno na ulazu u te prostore, to su nekakve improvizirani ulazi koji ne zadovoljavaju nikakve kriterije, neki put su možda čak opasni i po život. E tu dolazimo do pitanja stare gradske jezgre koja je pod zaštitom, dolazimo do pitanja konzervatora i nekako osjećaja vrlo često da su vam ruke vezane i mm-hmm. investitorima i da i gradu i da jednostavno to pitanje ne možete riješiti na niti jedan način. No, stojimo na mjestu. Ali rješenja postoje. Uh-huh. Rješenja postoje, zasigurno rješenja postoje. Mi smo neka rješenja i nudili, nažalost, ta rješenja nisu prihvaćana, no kada se bilo što, najbolje je kada se nešto planira, uh-huh. izgradnja, adaptacija, bilo što, uključiti osobe s invaliditetom. Pa naravno. U samom početku. I vjerujte, vjerujte mi da je to kad se integrira u nekakve planove, to je puno jeftinije nego da se stvari idu naknadno ispravljati. A kod nas se upravo to konstantno događa, da se stvari naknadno ispravljaju. Zaključak ne trebamo niti reći, to je to. To je to. Tijekom svih ovih godina, evo, spomenuli si tih 40 godina i 20 godina si ti u društvu, 20 godina ste vi u društvu,
Puno je osoba, obitelji koje su prepuštene same sebi u trenutku kada se nađu pod navodnicima problemu, a svi mi smo potencijalni korisnici, odnosno takvog života, da tako kažemo, jer ne daj Bože svima nam se može dogoditi, kažem, ne daj Bože prometna nesreća ili nešto, ili u obitelji ovaj život, suživot s osobom s tjelesnim invaliditetom, i tako se nađeš u situaciji kada ne znaš kome se obratiti, koga pitati, pa ideš, pitaš, pa dođeš na jedna vrata, pokucaš, pa te upute na druga. Na drugim vratima te možda vrate na ona prva, ali vjerojatno će te poslati na treća vrata. I dobiješ ne jedan komadić odgovora, nego jednostavno već na početku se umoriš. I zato je ipak jedno rješenje je krenulo. Doista, Centar podrške 521, o njemu će se, nadam se, sve više čuti u, ovaj, ne samo u Puli, nego na području cijele Puljštine, jer je namijenjen upravo pružanju usluga za sve građane bivše općine Pula, je nastao kao odgovor prije svega udruga na činjenicu da ljudi, kada im se dogodi ne samo isključivo invaliditet, nego kada im se dogodi nekakva situacija koja im je nepoznata u tom trenutku, a koja uzrokuje promjenu života, čak i ostanak bez posla, i takve stvari, znaju im jako poremetiti ih iz korijena i ne znaju kome bi se obratili za pomoć. Doista u osmišljavanju Centra podrške 521 su sudjelovale gotovo sve udruge osoba s invaliditetom s područja grada Pule, i zajednički smo došli do toga da doista nedostaje jedno mjesto na kojem će svi moći dobiti potrebne informacije. Vrlo često ljudi ni ne znaju što im je potrebno. Smijali smo se, kaže, ja bi trebao od socijalnog. Naši ljudi i dan danas, iako je prošlo više od 30 godina, i dalje govore socijalno, da. Pa ne znaš da li je to mirovinsko, da li je to zdravstveno, da li je to centar za socijalnu skrb. Neki put se čak i neke usluge i socijalne skrbi, po zakonu o socijalnoj skrbi, koje pružaju jedinice lokalne samouprave, pa uopće onda moraš istražiti u stvari što je toj osobi, što mu je potrebno, gdje ga uputiti, neki put čak i pomoći mu u rješavanju tog problema, ako vidiš da možda čovjek ne može, nema kapaciteta, nema obitelji da bi mogao taj problem sam riješiti. I kao odgovor na nešto tako nastao je Centar podrške 521, u ovom trenutku projektno, nositelj projekta je grad Pula, a partneri su Gradsko društvo Crvenog križa Pula, Društvo distrofičara Istre i naše društvo osoba s tjelesnim invaliditetom Južne Istre, gdje se trudimo i pokušavamo upravo odgovoriti na te izazove. Tek smo, znači projekt traje već neko vrijeme, on traje od 25.5.2021. godine, no odrađivale su se pripremne radnje, adaptirao se prostor i sve ono što je pripremno trebalo odraditi. Sada smo otvorili taj centar i dovršavamo tu informatičku platformu koja nam je u stvari nekakva baza i nekakva trajna dodana vrijednost koja će ostati gradu i Puljštini općenito, gdje ćemo kroz tu bazu podataka bilježiti korisnike i njihove potrebe. S druge strane, imamo već jedan popis od 200-tinjak pružatelja socijalnih, zdravstvenih i ostalih usluga. Moći ćemo, želimo dobiti rezultat u stvari, koje usluge imamo, jesu li nam dovoljne te usluge koje imamo, da li je nekih usluga premalo, je li nekih usluga previše, i koje su to usluge koje nam nedostaju. Vođeni činjenicom da je sve više i više i starije populacije koja, nevezano za da li su osobe s invaliditetom ili ne, dolazi do propadanja i mišićnog i lokomotornog sustava i dolazi do određenih poteškoća s godinu, jednostavno godine to donesu, postajemo sve starija nacija i sve više ćemo takvih usluga u zajednici trebati.
Moramo reći da je to jedini, koliko ja znam, takav centar podrške u Hrvatskoj. Ma ne samo u Hrvatskoj, to je i šire. Mi smo, kad smo počeli to raditi, morali smo tražiti negdje i nekakve primjere dobre prakse. Morali smo se dobro pomučiti i iskopati. U prvom trenutku smo mislili da možda krivo razmišljamo, a onda je prije par mjeseci izašao jedan dokument Svjetske zdravstvene organizacije, mm-hmm, gdje se upravo govori o osnivanju takvih centara i gdje se upravo daje preporuka za osnivanje takvih centara koji će povezivati, mm-hmm, sve te usluge i gdje će raditi takozvani link workeri, to su osobe koje će povezivati sustave, odnosno povezivati korisnike i pružatelje usluga, i upravo se daje preporuka da se osnivaju takvi, takvi centri, mm-hmm, i onda smo rekli yes, ok, super, znači radimo dobru stvar, dobro razmišljamo, samo smo možda bili malo previše avangardni. Čestitam na svemu što radite, doista, jer na taj način u stvari službeno ste osvijestili tu potrebu koja godinama muči građane. Jednostavno, evo, sada imamo centar. Pa ja imamo broj telefona. Da, imamo broj kome telefona. Kome da se obratim, koga da nazovem, koga da pitam? Broj telefona je 052-521-522. Radimo svakog radnog dana, od ponedjeljka do petka, od 8 do 20 sati. Sada u ovom trenutku svakako radimo, jer još uvijek imamo projektne aktivnosti koje odrađujemo, mm-hmm, pa se može dogoditi da u jednom trenutku, možda u tom radnom vremenu, nažalost, ne bude nikoga. Ali, mm-hmm, zato preporučujemo svima 052-521-522. Mm-hmm. Onda ćemo, ako je potrebna i neka veća obrada, naručit ćemo, dogovorit ćemo termin u kojem možete doći, a isto tako moram to najaviti da nećemo biti stacionirani samo u Puli, nego ćemo odlaziti i u obilaske na terenske posjete u jedinice lokalne samouprave s područja Puljštine i tamo, mm-hmm, na licu mjesta mi dolaziti kako korisnicima, a da ne moraju oni dolaziti k nama, jer znamo da je neki puta jako teško se organizirati kako, da, pogotovo iz udaljenijih općina, mm-hmm, koje nemaju čak niti javni gradski prijevoz dobro organizirani, povezanost sa Pulom. Mm-hmm. Tako da ćemo i to odrađivati i nadamo se da ćemo uspjeti doprijeti do što većeg broja građana, da doista ljudima olakšamo, jer zato smo tu. Mm-hmm. Evo ga. I mi smo zato tu da im to prenesemo. To je naša zadaća. A stalno govorimo o gospodarstvu, evo, o skupinama, o teškom zapošljavanju osoba s invaliditetom, odnosno ranjivih skupina. Jedna od grana gospodarstva je taj slavni, odnosno naš turizam. Turizam kao jaka gospodarska grana, i upravo tu imate novih projekata. Evo, samo asocijacija je, kao što ste mi neki dan rekli, odnosno Tribike. Da. Tribike. Tribike. Što je to? Tribike, znate kako po gradu imamo jako puno tih električnih bicikli, pa imamo jako električnih romobila. Još malo letjelica. Da, pa sad imamo jedan dodatak koji je i električni, mm-hmm, i bicikl, znači dva u jedan je, koji se može montirati na invalidska kolica, i onda se osoba koja se kreće uz pomoć invalidskih kolica motorizira i puno joj je lakše obilaziti po gradu. Znači, ideja je krenula, kao i jedan veliki dio ideja, od našeg člana Mladena Pucarića, koji je gledajući sve te električne bicikle rekla, gle, a zašto ne bismo mi imali tako nešto i za turiste, posjetitelje našega grada. I turistička zajednica grada Pula je pokazala sluh za to, tako da je turistička zajednica je nabavila jedan taj tri bike i jedna invalidska kolica, koja su, ako se kojim slučajem osoba s invaliditetom ne može na svoja invalidska kolica montirati taj tri bike, on je uglavnom na većinu invalidskih kolica se može montirati, ali ako se slučajno desi da se na baš toj osobi ne može, postoje i invalidska kolica uz taj tri bike, on će se davati na korištenje uz jednu simboličnu kauciju, i turistička zajednica grada Pule poklanja ga taj tribajk našem društvu, i naše društvo će se baviti onda davanjem na korištenje tog tribajka, mi ćemo to organizirati. Turistička zajednica, također to moram isto reći, doista hvala im na tome i na sluhu, oni će pratiti nas i u smislu servisiranja i održavanja tog tribajka. A sve je to krenulo u stvari od jedne priče oko jednog projekta, koji u stvari nije bio projekt, nego je bio samo prvo razgovor oko toga kako je sve popularniji u svijetu taj turizam za sve.
A to znači da je Svjetska turistička organizacija osvijestila koliko ljudi na svijetu putuje i koliko ljudi su među njima i osobe s invaliditetom. I kako je tim osobama na neki način oduzeto pravo putovanja zbog toga što im destinacije na koje bi željeli ići nisu pristupačne. Mm-hmm. Nema pristupačnog smještaja, nema pristupačnih sadržaja, muzeja, prostora, javnih površina. Mm-hmm. I osvijestili, znači nakon osvještavanja svega toga, počelo se raditi na tome, aha, to je cijelo jedno novo tržište kamo se turizam može širiti. Ne mora biti sve samo, ali to je i moje ljudsko pravo svakoga od nas da želi putovati. Naravno. I napravili su računicu kako uglavnom osobe s invaliditetom uglavnom putuju u post i predsezoni. Uglavnom putuju sa pratnjom, što znači da i duže se zadržavaju na jednoj destinaciji nego opća populacija. I vrlo su vjerni gosti. Kada im je jednom negdje dobro, oni se uredno tamo i vraćaju. I u razgovoru sa direktoricom turističke zajednice počeli smo malo razgovarati o tome kako potaknuti i naše privatne iznajmljivače da i oni počnu razmišljati o tome kako bi njihovi smješteni kapaciteti bili pristupačni za osobe s invaliditetom, jer nam je ostatak turističke ponude, recimo to tako, muzeji su nam sve više prilagođeni, arena, amfiteatar kao najljepša svjetska pozornica, isto tako, recimo imamo i sanitarni čvor za osobe s invaliditetom, imamo problem sa javnim WC-ima kojih nemamo uopće, ali evo ga, čini se kako se i taj problem polako počinje rješavati. Zašto ne bismo naš grad predstavili i osobama s invaliditetom smanjene pokretljivosti? I otvorio se natječaj Ministarstva turizma. Turistička zajednica je pristala biti pridruženi partner. Udruga iznajmljivača Istre su nam partneri na tom projektu i doista podižemo svijest kako je potrebno. Znači, tu uglavnom komuniciramo sa privatnim iznajmljivačima, radimo popis privatnih smještaja koji su u ovom trenutku pristupačnosti i potičemo privatne iznajmljivače koji razmišljaju o adaptaciji svojih smještajnih kapaciteta da ih prilagode osobama s invaliditetom smanjene pokretljivosti. Sljedeća su nam faza su nam ugostiteljski objekti. Tu imamo isto dosta velikih problema, da nam ugostiteljski objekti, nije sad pitanje samo terasa, jer na većinu terasa će ljudi sjesti, no pitanje je sanitarnog čvora koji je izuzetno bitan za osobe s invaliditetom. Potaknuti i njih da i oni budu, no za njih će biti raspisivani i natječaji Ministarstva turizma, gdje će oni moći kroz ta sredstva adaptirati svoje prostore, odnosno urediti ih da budu pristupačni za osobe s invaliditetom. Potruditi se o tome ih na vrijeme obavijestiti i doista dobiti. I ovo će biti, ovaj Tree Bike je jedna nadopuna tome. Onda imamo ovu platformu koju smo predstavili. Platforma, da, naravno. Platformu koju smo predstavili u Ližnjanu u 5.12. Koja će se koristiti za posjete zabavnim, glazbenim i ostalim kulturnim događanjima. Znači, našu turističku ponudu približavamo sve više posjetiteljima, turistima koji su osobe s invaliditetom. To nije nešto što smo mi izmislili. Znači, svijet je itekako, pogotovo ove mediteranske zemlje su krenule tim putem već prije par godina i već imaju osmišljene sadržaje koji su pristupačni za osobe s invaliditetom. Znači, mi smo samo u trendu. Vi ste krenuli? Da, krenuli. Bravo. Društveni vrt. A joj, to je još jedan. To je velika, to lijepa tema. Da, to je prekrasna tema. Evo ga, Udruga Zelena Istra, kako živimo u istoj zgradi i dijelimo iste probleme koje dijeli Rojc, pozvali su nas da im budemo partneri u tom projektu. Na prvu je izgledalo, ok, osobe u invalidskim kolicima, teško pokretni, u društvenom vrtu, ali onda smo shvatili da ok, možemo i tu napraviti doista da to bude inkluzivno. Možemo napraviti, tamo će biti senzorni vrt. Znači, ima puno partnera u tome, to moram reći. Znači, nositelj je Zelena Istra, mi smo jedan od partnera, partneri Pulska gimnazija, Škola za odgoj i obrazovanje, dvije udruge iz Vukovara. Znači, jedan veliki broj partnera upravo kako bi se
kroz društveni vrt dobio model stvaranja inkluzivnog društva. Znači, kako što više uključiti što veći broj ljudi da bi se omogućilo korištenje nekog sadržaja. U društvenom vrtu se planira i senzorni vrt, planiraju se visoke gredice, planira se jedan prilazni put do tih visokih gredica za osobe s invaliditetom i osobe koje se kreću s pomoći invalidskih kolica. Ne znam baš, kako nisam baš involvirana u potpunosti u taj projekt, znam samo natruhe, znači o projektu nisam baš duboko uključena u to, ali kolegica Dina koja na tome baš radi je oduševljena kako se projekt razvija i vjeruje kako će to doista biti kvalitetno za sve one koji vole malo prčkati po zemlji, a kažu da je to i antistres terapija. Apsolutno. Bolje nego tabletice. Da, i ovdje bih samo kod ovog društvenog vrta, ali i kod svih aktivnosti koje mi radimo, htjela spomenuti da je stalno nam se pojavljuje jedan te isti problem, a to je nedostatak pristupačnog prijevoza za osobe s invaliditetom kao najotegotnija okolnost za njihovo uključivanje u život zajednice. Mi imamo kombi i pružamo uslugu prijevoza, znači i kombi smo predstavili prije tamo u povodu Međunarodnog dana osoba s invaliditetom, no to apsolutno nije dovoljno. To nije usluga javnog prijevoza, znači to apsolutno nije dovoljno da mi u nekom radnom vremenu pružamo tu uslugu. Kada bi postojala nekakva kvalitetnija usluga javnog prijevoza, osobe s invaliditetom bi manje koristile, znači i to nam je jedna od zadaća i kroz Centar podrške 521, pokazati kako se resursi u zdravstvu po neki puta razbacuju, kako bi bilo postoje mogućnosti da se puno više uštedi, a upravo je korištenje usluga saniteta je jedan od tih stvari, gdje bi ljudi, da postoje adekvatni prijevozi kao što je naš kombi, koje bi pružale takve usluge prijevoza barem za Puljštinu, puno više ljudi bismo imali uključenih u razno razne aktivnosti, jer je doista im je prijevoz jako veliki problem i ljudi bi koristili te usluge vjerojatno i za odlaske liječniku i takve stvari. Često se ne bi morale koristiti usluge saniteta. Zuzana, toliko je tema, a sve su jako, jako važne, prioritetne u društvu. To uvijek naglašavamo i nastojimo doprijeti do svih naših građana, slušatelja. Mislim da i slažem se i vi ćete se složiti da ipak uspijevamo polako, korak po korak. Ovo je samo dio našeg razgovora. Nastavit ćemo jer ima još puno, puno priča, primjera i svuda oko nas situacija o kojima treba pričati. Složit ćete se. Pa da, evo ga, kada smo radili retrospektivu 40 godina rada društva, baš smo konstatirali kako ti se čini kada pogledaš samo godinu iza sebe, čini ti se kao da se ništa ne događa, da je sve nekako onako, neki puta malo je i frustrirajuće su neke stvari, ali onda kada pogledaš 40 godina unatrag i što su neki prije nas, što smo mi radili i što se sve promijenilo, onda shvatiš da doista kao društvo napredujemo. Sporo to ide, ali napredujemo. I dalje ćemo. Zuzana, hvala vam najljepša na gostovanju. Slušamo se i družimo idući put. Kažem, tema je puno. Mi smo tu da sve to prenesemo jer to nam je obvezna prema našim građanima, svim slušateljima. I želim vam puno uspjeha i dalje. Ne sumnjam u njega i neka budemo bolje društvo zajedno. Hvala vama što ste me pozvali, što ste mi dali ovoliko prostora. Doista, tema je jako puno. I interesantnih tema i vjerujem da među osobama s invaliditetom da ćete naći i puno, puno kvalitetnih sugovornika koji će vam doista iz života moći opisati kako to funkcionira. Doista hvala vam još jedan puta. Lijep pozdrav. Pozdrav. Razvojni kod Tatjane Kaštelani.